4. kolovoza Brođani, ali i mještani 6 susjednih općina, neće dugo zaboraviti. U 14-15 sati naletilo je nevreme, to je bilo strava i užas. To je rušilo krove po selu, bacalo u crepove i u leđe jedno pola sata je to padalo, nevjerovatno je padalo, to nismo mogli izaći van i pogledati kamo li sa druga. Uz štete na vinogradima i poljoprivrednim usjevima, olujno nevrijeme nosilo je krovove, čupalo stabla i zemlje. Prema viđenju struke, dakle, evo, radi se o jednom nevremenu koje kao i uvijek ili i pravilo zapravo u najvećem broju slučajeva došlo tamo sa bosanske strane, dakle od strane naših susjeda. Išlo je nekako evo tu paralelno uz rijeku Savu, dakle uz Motajicu do općine Bebrina i tu je praktički nastala najveća šteta. Nastavilo je tamo tutnjajući preko odvoračkih sela općine Sibinj do centra Slavonskog Broda gdje smo zapravo imali vidjeti jedne strašne užase. Sve to bilo je povod za proglašenje stanja prirodne nepogode koja je na snagu stupila 7. kolovoza, a proglašena je za grad Slavonski Brod te općine Bebrina, Sibinj, Orijovac, Pocrkavlje, Gornju Vrbu i Brodski Stupnik. Oštećenici su gradskim i općinskim povjerenstvima trebali prijavu podnijeti do 8 dana od dana donošenja odluke. Pred nama je rok od 15 dana, dakle počući tamo od prošloga petka u kome općinska povjerenstva trebaju napraviti prva priopćenja. U nastavku toga roka, dakle u narednih 35 dana napraviti zapravo sa svojim stručnim povjerenstvima i po uvriježenoj i poznatoj metodologiji procjene šteta, a onda tamo u oni preostali 10 dana, dakle županija će sve te štete, dakle procijenjene po tih sad, evo u ovom slučaju 7 lokalnih samouprava, objediniti u jedinstveni materijal koji se zove elaborat nastali šteta. Te isti proslijediti u Ministarstvo financija na odobrenje. Nova 2020. godina, osim olujnog nevremena, donijela i epidemiju koronavirusa, koju su na svojoj koži posebno osjetili mikropoduzetnici. I za njih je županija spremila pomoć u iznosu od 2 milijuna kuna. 185 mikropoduzetnika Brodsko-posavske županije, rekao bi čak, potpuno ravnopravno zastupljeni i poduzetnici sa zapadnog dijela županije ili uvriježenog gradiškog područja i oni sa istočnog dijela ili središnjeg, dakle iz grada Slavonskog Broda, dakle u jednom rekordno kratkom vremenu, dakle u nepunih mjesec dana, uz jednu veliku profesionalnost, evo moje suradnice Anice Perko, dakle i kolegica iz upravnog odjela koje su u tome pomagale, ali u onom segmentu kontrole, evo, odradili smo jedan posao. Te su ovaj tjedan navedena sredstva krenula prema računima poduzetnika, sve u svrhu pomoći borbe protiv posljedica korona krize. A to doista bude mjera potpore, jer je mjera potpore po meni ono što dođe pravovremeno, promptno u moj proračun, što meni može biti u službi daljnjeg promišljanja i na neki način evo borenja ovim teškim vremenima, dakle koja su pred nama. Pomaže se i poljoprivredi, to jest konkretno govedarstvu, kao jednoj od najranjivijih grana poljoprivredne proizvodnje. S milijun kuna pomažu se mljekari, ali i uzgajivači tovne junadi. Sredstva potpore koja će biti podijeljena svim vlasnicima onih krava koje su se ove godine ili će se ove godine prvi puta oteliti, 800 kuna po grlu. Prema dokumentacije prema kojoj smo zapravo na neki način projicirali ovu mjeru, dakle i njenu namjenu i te financijske gabarite ograničenja, znamo da se radi o nekih 160 subjekata koji drže krave, dakle jedna trećina tih zahtjeva je došla. A i županije pozivaju sve zainteresirane uzgajivače da dokumentaciju što prije dostave, a sve obrasce za prijavu mogu pronaći na stranicama županije.